U Hrvatskoj s Downovim sindromom živi 1560 osoba. Danas je njihov dan. Diljem zemlje žele upozoriti na poteškoće s kojima se susreću, što sve prolaze njihove obitelji, ali i na ono najvažnije, integriranje takvih osoba u društvo. Ti si papa mala, svoj mi ti je stala. Pjesmom Proljeću obilježen je svjetski dan Downovog sindroma. Svaka te dosati, oja ljubav ne te prestati. Roditelji kažu, prvi trenuci spoznaje su najteži, onda slijedi prihvaćanje. Mi smo se odlučili uhvatiti u koštac i krenuti punom parom naprijed. Mnogo strpljenja, ali i ljubavi potrebno je ovim mališanima. Oni to uzvraćaju na svoj način. Kusako ide tamo? Ide ti meni? U Hrvatskoj živi 1560 osoba s Downovim sindromom. Najbrojniji je grad Zagreb s 21%, zatim Splitsko-dalmatinska županija sa 14% te na trećem mjestu Osječko-baranjska sa 7%. U Osječko-baranjskoj županiji integracija u školama najteže se provodi. U vrtićima je pak druga slika. Naša djeca su išla i idu u redovne vrtiće i to je savršeno bilo prihvaćeno. Šarene čarape simbol su današnjeg dana. Mnogi koji su ih nosili potvrdili su da prihvaćaju različitost. Josip je 22-godišnjak iz Pule. Na današnji dan imao je samo jednu novinarsku želju. Ja želim kao novinar čestitati svima naš dan. Hvala na pozornosti. Vratimo se u Zagrebački studio. Josipe, hvala tebi.